Mm. Aha, e, ma mislim, ja sam se sjetio toga pitanja, sam pogledao na, bez na, in, na, na ome, internetu šta su drugi ljudi radili, nas se došlo do nekih sedam kategorija, naravno, igra glavom, desna noga, lijeva noga. Ček, sa, sekundu da te, da te prekinem, molio bih naše gledatelje da oni, dok mi slažemo, slože svoju idealnu Možda onda će još da tu, kako kako, kako se... pišu u chat ili komentare. Tako je, da. Da, ko nas ne gleda, gleda i... u živo, da, nek da. pišu u komentare. Da, znači igra glavom, igra desnom nogom, lijevom nogom, fizička snaga, brzina, pluća i mozak. To smo nekako, ajde, da bude jedna riječ. Da. Znači, ajmo ja krenuti, igra glavom. Jer je li to... Je prvi mjerez, u... Ramon Mieres. Da. Piši, Ramon, ajde. Pa mislim... Dobro. Čovjek je oborio rekord hnl to jest nije ga oborio, tata od Viduke drži rekord po broju golova u sezoni. Tata Glavom, molim. Tata od Viduke. Uvijek zaboravim, ima interesantno ime. Od Vide, misliš? Što sam rekao? Da, od, od Vide, viduke. da, se Rudika Vida. Da. <laughs> Rudika Vida. <laughs> viduka, vida vidiš, viduka, Rudika Vida, da. A mires je one sezone kada je bio najbolji strelac, zabio mislim 13 ili 14 golova glavom te sezone samo. A, znaš samo šta sam glavom. mislio da, da, da misliš? Mislio sam da znaš Vidukinog sina kao da ste dobi pa Rudika Vida, Viduka... Kao je ne, ne. O, o, Ajmo dalje. <laughs> Desna noga. Kiki Lovrić. Konkurencija. Pff, koja ja bi stavio, koja ja, godina? Ja bih stavio fruka. Ali Kiki Lovic je apsolutno uska konkurencija tu. Ili Niko Janković, uglavnom sve bivši igrači. <laughs> ne, stavio bi Fruko ispred, Jankovića. Janković. Zlobnici bi rekli fala Filipu Boraku Kikin koč. Ovo ti je drugi put. Tako, kako što ti ozre na, na, hlađenje, tako ćemo još tebe. Ja ću Fruka reći. I Miho kažem, Laka, fruk ima i i desno, čovjek je tak, njemu je tak sve jedno. Ne, ozbiljno. <laughs> Nisam da nema lijevu nogu. Ima i kiki nogu. Eh. Ma, nek bude fruk, ma ne Ok, hey. igra ljevo, je liko pašalića? O, da, da. Niko ništa protiv toga nema. Ne, mislim da je to zacementirano. E, fizička snaga. Livaja. Pa, mislim, tu se nešto pita Ramona. Pita se nešto i Bruna. Pita se nešto i nekog jebenog stopera, valjda ono što je Ja, zna, Kamara. <laughs> ja znam pojedine stopere koji livaju zovu Vepar, pa onda... Ne, Livaja, Livaja je po pitanju Ok, onda bi čak mjere zastavio više pod pluća nego... Nego ne, no. je, ako ćemo pluća, je, sluča je da, sluča. Sluča. Ok, dobro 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 dobro, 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 sve pet. Dobro, to smo pluća. A... Snaga, joj, to mi je ono... Ne, vidim da nemamo tehniku, ne znam ćemo tehniku staviti kao opciju. E tu bi vaju stavio. Ili Petković. Evo, to isti, isti znači, evo, možemo, možemo njih kao voditi pod... Ajde, ajde vratit, ćemo isti... se, vratit ćemo se na to. Brzina. Meni je tu dosta velik upitnik. Tu sada ne znam koga bi izdvojio iz Hajnela. Čekaj, gledam klubove, imam ljestvicu pa... Evo, ajde, ako ćemo po klubovima, koji iz Hajduka? je Jel to Sahiti? sa hiti, ali mi nam on jednog ekstremno brzog igrača. Da, ja se slažem, zato ajmo, ajmo skratiti nekako to. Ok, Rijeka, jel bi majko? i iku? Uh, Ivanović je dosta brz. An? A mislim, je, ali, ali nije kategorija gdje bi ga sad... Ok, ono ali u Rijeci je on broj jedan, bi rekao. Moguće, da. imam uh, uh. hot take. Oh, Mateo Valentino Majstorović. Mm, brži je... Jer malo ča brži od njega. Endokit bi bio brži. Ili Endokit. Od Majstorovića. Ne znam, meni Majstorović kada vidim po Bogu kad krene i još je niži pa je nabijeni pa izgleda ono U Vi, crtića. Više je dojam, brzi ali je više dojam. Brzi ali ne odmiče. <laughs> uh... Lokomotiva? Ne, neki tamo neko, neko, neki mladi Osijek nema niko, ja mislim Osijek, da se izdruziti. Staje Lirima Kastratija i da se ne misli. Da, baš nema nekog Kastratija da. koji ono piče oko na motoru. E šta, da, kao, da, da, šta, čet, što čet, čet kaže, da. šta Čet kaže, nisi, nisi... Ajmo Čet, uh, trebamo... Trebamo brzinu. Brzina nam treba. Trebamo brzinu nekom. Mm. Jer ono, mislim, okej, okay, neko ti tipa poput listice, tako nekoga sigurno upada. A spominje se ka neko, Mufi... Ne, Mufi spominju za snagu Mufi. Matković iz Osijeka. On za što? je brz. Za brzinu. Uh, endokit. Fučak. Fučaka sam danas vidio na, na kavi. Bog Fučak. Fučak je više onako... Kad se otvori prostor a Fučak Le te skazi, Da, je, ali on je više i, i brzije, ali je jaki. E, baš to, Brun, on nosi sve pred sobom. Ono, freight train. U, kako smo zapeli ovdje. bosić <laughs> Drmić. <laughs> ne znam. Da, lisica. Hm. Čivo. Čivo ajmo, ajmo zaključiti da naš igrač iz hnl nije baš najbrži. Endokit. Pa, ja bi, evo, ja bi, ja bi išao sa Endokitom. Ajde, neki Endokiti, neka Evo, samo malo naš Goran Rosan da nam šta nešto ka, šalje. Da vidim da je suluda brzina. Piš. Matković. 36,2 km na sat. Mislim da nitko nije brži po GPS podacima. A dobro, koji je? se GPS, ajde. Endokit. Ne <laughs> koji odigra 100 minuta. Da, to je mene mučiv. Ne, neće. Endokit će biti, idemo dalje. Dobro, e, Mozak. Mišić. Meni je on isto na popisu. Jedini. <laughs> Ajde, izvucite nekoga ko bi skinuo Mišić. Ne, dobro, onda ćemo li fizička snaga i tehnika podijeliti između Livaje i Bruna. Ajde. Ajde. Ajde, neki jedan ja dobije. Brunu fizičku snagu tehniku i dobro. A Aj, isti. Ja, čak bi možda i obrnuo. Ali je ono nijansa. Ajde obrni onda. A sve jedno, da. <laughs> Tako sve jedno. A, prijedlo za mozak, kerceg.. Sa YouTube-a. <laughs> sa YouTube-a četa. Može za brzinu, Erceg. Pa, nije, nije loš pik. Ne, ne, imam osjećaj da mi neko fali. Imam osjećaj da, da, da smo nekog baš ono skroz smetnuli suma. Jel ima rudeš nekog ono brzanca? Špeljak? Odejni. Odej je A, više agilan, ne, ne bi reći, nije frz, agilan je. Špeljak je brz, ali ne mislim da... Špeljak igra uopće, ne igra? A, slaba, šleh to šle, tolmos ništa. Sahiti šta, ja znam, isto je tu ono... Ma pa dobro, radi previše, mislim o tome ko nije niko brz. Dobro mi. Je, da nitko, nitko nije sada ono baš ovo što smo rekli nitko kastrati baš da da iskače ono da nije da televizijsko. Da. Kad... da. kad se mislim sam sati oko jednog a ne no. dolazimo biti. Uh, inače uh, već smo dobili ozbiljan komač pota od Maje po ovoj temi zato jer je ona rekla da je to predložila davno davno dok još niko nije napravio nešto slično i da smo mm. standardno uh, ne socijalno, medijski, inteligentni, šta jesmo. Eto. Ok. Hvala, Ne <laughs> gledam popis ljudi. Da, nema. Nema nekoga kako bi zove. Od za brzinu. <laughs> <laughs> Iz <Is> teenage dana. <laughs> A ovi vaši Mungsgard, Blumel? An... Na trenzima, nije to to. And dok je najbrži kod nas. Ta onda smo ga stavili, šta? A Matković će upast u drugom dijelu sezone. Za dokaz očekujemo još bar pet ozbiljnih sprinteva. Onda A naš. ne protiv čovjeka koji je iz penzije zašao prije mjesec dana. Ali, ali KTC ha? ima taj old, duma, old man, s... man run. <laughs> Rukama maže. I šta sad? Ko nam je? Pročitaj završno, daj da Maja može napraviti. Znači, igra glavom Jerez, igra desnom nogom Fruk, lijevom Pašalić, fizička snaga Petković, tehnika Livaja, ili obrnuto, brzina Endokit, mozak Mišić i pluća se That's it. Dobro.